povod ove pres konferencije, dakle preliminarni podaci Državnog zavoda za statistiku u pogledu stope inflacije. Ono što je ispred ministarstva, državni tajnik ovdje gospodin Bujanović također danas ovdje, ja možemo sa zadovoljstvom zapravo izraziti da prema ovim podacima preliminarnim vidimo daljnji trend usporavanja stope inflacije, dakle 4,5% u prosincu, dakle ako usporedimo s prosincem 2022. godine. Drugi također dobar podatak ako usporedimo na mjesečnoj razini, dakle studeni 2023. prosinac 2023. pad od 0,5%, odnosno studeno smo imali 4,7, sad imamo 4,5%. Također jedan zanimljiv podatak ako pogledamo zemlje Europske unije unutar eurozone, dakle 9 zemalja ima pad stope inflacije, među tih 9 zemalja također je i Republika Hrvatska. Ovo samo pokazuje, dakle, taj trend pada stope inflacije koje sada već možemo gledati od kraja 2022. godine, dakle iz prosinca, konstantan usporavanje, konstantan pad stope inflacije, nešto što zapravo pokazuje da oni svi paketi pomoći Vlade Republike Hrvatske koji su u glavnini bili naglašeni da bi išli štititi standard građana i upravo da bi usporili pad inflacije, apsolutno daje rezultate, u konačnici ovi podaci, preliminarni podaci Državnog zavoda za statistiku to pokazuju. To je na tragu zapravo i onih procjena Europske komisije koje objavljuju svojim jesenskim izvješćima prognoze, dakle stope inflacije. Ako pogledamo njihovu prognozu recimo za 2024. godinu, Republika Hrvatska je među tri zemlje s najnižom stopom inflacije, a ako gledamo prognoze Europske komisije za 2025. prognoza je dakle da će ta stopa, gledajući sve zemlje Europske unije, biti upravo u Republici Hrvatskoj najniža. Prema tome pokazuje konzistentnu politiku ove vlade da daje rezultate, to se vidi novim preliminarnim rezultatima Državnog zavoda za statistiku.